Lijep pozdrav na početku konferencije za novinare uoči posljednje ovogodišnje utakmice koju ćemo gledati u Našicama. U gosti nam stiže branitelj naslova i europski prvak ekipa Vardara iz Skopja. Sa mnom su Halija Ganjac i naš trener Hrvoje Horvat. Hrvoje, može li sezona biti bolja ako vam u goste dolazi branitelj naslova jedna ekipa kao što je Vardar? Evo, mislim, nakon ove pobjede protiv Kineza vraćamo se tom jednom pobjedničkom putu i evo, vjerojatno biste se htjeli oprostiti od ove polusezone pobjede. Pa sigurno da bi volili uveličati ovako 60 godina kluba koji slavimo u nedjelju, tako da bi trebali dati svoj maksimum, odigrati jednu pravu utakmicu, to bi bio najbolji poklon i navijačima koji su nas vjerno pratili cijelu ovu sezonu, ali i sebi samima trebamo dokazati da vrijedimo, da možemo, da je ovo ostalo iza nas. Tragova još uvijek ima, što je normalno, ali evo, gledamo prema napred, ispravljamo neke stvari i ja očekujem jednu našu pravu utakmicu, očekujem punu dvoranu i da uveličamo, ako je moguće, i bodovima proslavu 60 godina kluba. Bez nekog podcjenjivanja, Halile, evo, ovo je nešto bio lakši zadatak u Zagrebu protiv kineske ekipe, ali svakako će protivnik po mjeri biti Vardar. Evo, kao što je trener rekao, u svečarskom tonu, ulaz će biti slobodan, jamačno će dvorana biti puna, to će biti sigurno podstreka i vama veliki motiv. Pa i uvijek je čast da u Našice dolaze tako veliki klubovi i to je nama jako, jako dobra prilika da se pokažemo i nadamo se da će dvorana biti puna kao i do sada. Stvarno, radi se o prvaku Europe i mislim da za 60. godišnjicu kluba nismo mogli poželjeti boljeg protivnika nego što je Vardar. Za vas vjerojatno nema problema sa motivacijom što se tiče te utakmice? Naravno da nema. To je jedan od najjačih klubova već godinama u Europi. S kakvim god sastavom oni došli ovdje, na nama je da damo 120% i borimo se 60 minuta i onda ćemo vidjeti kakav će rezultat na kraju biti. Trening je završio, evo, ako mogu primijetiti, ozračje je super. Pa je, evo, pokušamo simulirati te utakmice na trenzima što je više moguće i igramo jedni protiv drugih, stalno je tu, kako se kaže, fight na treninzima, da pokušamo što više simulirati utakmice, jer nas niko neće maziti ni kad budemo igrali stvarno. Utakmica je u nedjelju, dakle u 17 sati, kao što rekoh, ulaz će biti slobodan, ali mislim da bi bez toga tribine bile pune. Vardar je veliki mamac, mislim da ćemo pružiti jednu lijepu partiju. A utakmica se igra u 17 sati, jesu li svi zdravi? Pa evo, svi osim Mrđenovića kojeg i Sršena kojeg nije bilo ni na prošlim utakmicama. Trenirali smo dobro, spremni čekamo utakmicu i evo, poziv još jednom svima koji i nisu planirali doći, bilo bi lijepo, 60 godina kluba, veliki protivnik, tako da evo, očekuje se jedan veliki rukometni spektakl. Za vas dvojicu neće baš biti puno odmora, jer već odmah kreću i reprezentativne obaveze? Pa je, dobro da je tako, jedan dan je, ponedjeljak je još tu slobodan, od utorka smo na okupljanjima, imamo tu i ovih juniora koji su s reprezentacijom, tako da ćemo vidjeti još u prvom mjesecu u kakvom sastavu ćemo startati u početak priprema. A onda samo sretno u nedjelju, poziv naravno svim navijačima još jednom, ulaz će biti slobodan, dakle svečarska rođendanska utakmica, završetak sezone, 60 godina obilježavamo rukometa ali i kluba u Našicama, u goste nam dolazi Vardar i evo, poziv svima, iako je prijenos naravno uživo na Arena Sportu, dođite u 17 sati i bodrite naše gromove. Dečki, za sada toliko i sretno. Hvala.